Gospodine Hrebak, danas je HSLS predstavio svog kandidata za predsjednika, 13. kandidat po redu. Zašto baš Dejan Kovač, a ne recimo vi koji ste najpoznatiji klasični liberal u Hrvatskoj, hrvatski liberal? Komara smo. Ajmo s početka. Dakle, Dejan Kovač je osoba koja se vratila iz Amerike ovdje u Hrvatsku kako bi nešto postigla, napravila. Dejan Kovač je osoba koja ima respektabilnu karijeru mladog znanstvenika, dolazi sa jednog od najprestižnijih svjetskih sveučilišta Princeton. I Dejan Kovač je novo lice, dečko koji se vraća u Hrvatsku upravo zato da bi napravio neku promjenu, da bi pokrenuo, rekao bih, cijeli set promjena, otvorio niz tema koje muče hrvatsko društvo, a koje ljudi koji su stvarali probleme, a danas su trenutačno u vrhu hrvatske politike zadnjih 30 godina, s njima ne možemo jednostavno napraviti potrebne promjene u Hrvatskoj. Zašto Dejan Kovač, zašto ne ja osobno? U hrvatskoj politici, nažalost, vlada jedan sustav gdje se moraš laktarit, gurat da bi uspio, i pritom ne mora znači da ćeš biti najuspješniji, nego jednostavno možeš, možda imaš samo strica, tetku, tatu, mamu ili nekog drugog ko ti je dosta utjecan unutar ovih vladajućih velikih stranaka lijevih ili desnih i koji ti biti trasira put ka dalje. Mi u Hrvatskoj nasušno trebamo sustav meritokracije gdje će se okupljati sposobni, a ne podobni, gdje će doći do deuhljebizacije Hrvatske, gdje će doista oni koji su sve ostvarili sa svojim trudom i rekao bih znanjem, da bi mogli doista u Hrvatskoj raditi određene promjene i biti, rekao bih, stvaraoci nekih ne samo promjena, nego i nekih politika. Dejan Kovač dolazi s nekim novim idejama, ja sam se osobno s njim poistovjetio upravo na projektu transparentnosti, tu sam vidio da i on govori o sličnim stvarima kojima govorimo ja i da smo praktički 99% komplementarni, drago mi da ga je HSLS odlučio podržati, a onda kada sve to istakneš i vidiš, ja osobno ne, rekao bih, nemam tako veliki ego i taštinu, mislim da je sposoban političar, mora biti kadar okupljati pametnije, sposobnije i bolje od sebe. Osobno sam najavio kandidaturu za predsjednika HSLS-a i ako preuzmem stranku, ako mi naši članovi daju povjerenje, okupljati ću upravo takve ljude kao što je Dejan Kovač, okupljati ću snažan tim, jake pojedince, jer samo jaki pojedinci mogu iznijeti neke nove dobre ideje koji će kasnije rezultirati nekim dobrim, boljim stvarima za Hrvatsku. S obzirom da on 13. kandidat i većinom ankete, kauč ankete preko medija mu ne daju baš neku veliku podršku, kako mislite da, koliki bi uspjeh gospodin Kovač mogao napraviti u ovoj utrci? Samo je potrebno vratiti se nazad na europske izbore i vidjeti koliko su ankete fulale. Dakle, čak ako se ne vara, neki su spominjali i crne labudove. Dejan Kovač će biti crni labud ovih predsjedničkih izbora, odnosno ove konkretne kampanje. Hvala.